Potpisom na ugovor predstavnika grada Osijeka i Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije stvoreni su preduvjeti za realizaciju projekta razvoja i unapređenja Osječke tvrđe ili jednostavno projekta tvrđa vrijednog čak 90 milijuna kuna. Od toga će se 25 milijuna osigurati iz gradske blagajne, a 65 milijuna kuna iz fondova Europske unije. Projekt će obuhvatiti sanaciju odvodnje, postavljanje novog opločenja i rekonstrukciju ulica, trgova i pješačkih zona na površini od čak 30.000 četvornih metara, a radovi bi trebali započeti najkasnije ove jeseni i potrajati oko 4 godine. Usporedno s projektom tvrđa krenut će izgradnja prihvatnog centra za turiste na istočnom ulazu u tvrđu, a u planu je i kompletna sanacija te prenamjena 5 objekata od iznimne povijesne i kulturne važnosti. U Osječkoj gradskoj upravi već su obavljeni preliminarni razgovori s čelnim ljudima ustanova, stanarima te vlasnicima ugostiteljskih objekata kako bi se za vrijeme opsežnih četverogodišnjih radova osigurali uvjeti za nesmetano odvijanje života i djelatnosti. Kako privući turiste u kontinentalnu Hrvatsku ili u konkretnom slučaju Osječko-baranjsku županiju? Jedan od načina svakako je pokazati onima koji organiziraju putovanja sve potencijale i ponudu, pogotovo kada za to možete iskoristiti europske novce umjesto onih iz vlastite blagajne. Upravo to je cilj projekta Central Danube Tour, iskoristiti Dunav i Podunavlje kao atrakciju koja ne poznaje geografske granice, a koja se jednim svojim dijelom proteže kroz našu i Vukovarsko-srijemsku županiju. Predstavnici 20 hrvatskih i srbijanskih turističkih agencija ovih dana obilaze spomenuto područje s obje strane državne granice, a prvi dojmovi su im izvrsni. Predivna priroda, bogata enogastro ponuda, dodatni sadržaj, ali prvenstveno gostoljubivost domaćina, ono je što će svakako istaknuti kada budu radili turističke aranžmane za domaće, ali i strane goste. Općina Erdut polako zatvara uspješan projekt Visit Us, obogaćivanje turističke ponude za slijepe i slabovidne osobe. Ovaj hvalevrijedan projekt sufinancira se iz prekograničnog programa sa Srbijom, a ukupna mu je vrijednost oko 350.000 eura. Cilj Visit Usa je stvoriti preduvjete za razvoj turizma u ciljanom prekograničnom području kroz prilagođavanje ponude slijepim i slabovidnim osobama, a očekivani su rezultati nove turističke ponude za ove krajnje korisnike kroz prilagođene turističke ture i specijalizirane alate koji su postavljeni u općini Erdut. Suspendirani predsjednik Osječko-baranjske županijske organizacije HSS-a Zvonko Pongrac pozvao je predsjednika stranke Krešu Beljaka da ukine sve suspenzije i podnese ostavku na svoju dužnost. Pongrac smatra i kako HSS treba vratiti na stari put jer se trenutno kreće u smjeru u kojemu se do sada nikada nije kretao. Predsjednik nadzornog odbora HSS-a Zdravko Đaković potvrdio kako je od Beljaka tražio podatke o trošenju novca i o načinu funkcioniranja HSS-a, no isto nije dobio. Aktualno čelništvo HSS-a Pongrac je prozvao i zbog prijedloga novog statuta stranke koji je po njemu faraonski. Iza Pongraca su stali i ostali članovi HSS-a iz nekoliko županija, a Ministarstvo uprave pozvali su da provjeri legitimnost izaslanika programske izvještajne skupštine HSS-a koja će se 9. veljače održati u Jastrebarskom. Rukometaši našičkog Nexa uspješnim su prošle jesenskim nastupima u međunarodnom kupu EHF-a na tragu svojih najvećih klubskih dometa jer su uspjeli prezimiti u Europi u ovom drugom po važnosti europskom klubskom natjecanju. Nakon što su prošli natjecanje po kvalifikacijskim skupinama, našičani večerašnjim gostovanjem u Mađarskoj kod tamošnje momčadi Tatabanja otvaraju natjecateljski ciklus u završnoj B skupini kupa EHF-a. Momčad Tatabanje svoje domaće europske utakmice igra u dvorani u Đioru, a njihov istaknutiji član i novopečeni hrvatski reprezentativac Jakov Vranković. Pored treće po kvaliteti mađarske momčadi Tatabanje, suparnici Nexa u skupini B još su njemački Bundesligaš Hannover i makedonski Rabotnički. Večerašnji susret Tatabanje i Nexa počinje u 19 sati. Sutra nas očekuje većinom sunčano vrijeme. Tijekom jutra će u unutrašnjosti biti mjestimične magle. U unutrašnjosti zemlje bit će malo toplije nego prethodnih dana. Diljem zemlje puhaće slab do umjeren jugozapadni i južni vjetar. Jutarnje temperature zraka u kopnenim predjelima između -5 i 0 celzijevih stupnjeva, a najviše dnevne u kopnenoj Hrvatskoj između 7 i 12 celzijevih stupnjeva u nizinama unutrašnjosti.